Riječi Tvoje, Gospodine, duh su i život, duh su i život. Iz Evanđelja po Mateju. U ono vrijeme reče Isus svojim učenicima: Ne mislite da sam došao ukinuti zakon ili proroke. Nisam došao ukinuti, nego ispuniti. Zaista kaže vam, dok ne prođe nebo i zemlja, ne nijedno slovce, nijedan potezić iz zakona neće proći, dok se sve ne zbude. Tko dakle ukine jednu od tih, pa i najmanjih zapovjedi, i tako nauči ljude, najmanji će biti u Kraljevstvu nebeskom. A tko ih bude vršio i druge učio, taj će biti velik u Kraljevstvu nebeskom. Isus se obraća svojim učenicima i kaže im: Ne mislite da sam došao ukinuti zakon ili proroke. To ne mislite ukazuje nam kako se među učenicima mogla pojaviti ili se pojavila među prvom zajednicom misao kako je sve što je bilo prije Isusa nebitno. Tako bi sve one zapovijedi staroga zavjeta bile nepotrebne i sami stari zavjet kao takav. No tu misao Isus izgoni iz svoje zajednice. To njihovo mišljenje on preobražava jasnim tumačenjem kako nije došao ukinuti, nego ispuniti. Tako na snazi ostaje sve ono što je bilo predano prije Krista kao priprava za njegov dolazak. Ništa od toga Isus ne ukida, nego ispunja. Ako se prije možda nije znalo zašto se čine određene stvari, zašto su neke zapovijedi donesene, sada u Isusu Kristu, nakon njegova naučavanja, prestaju sve te nejasnoće i sve zapovijedi dobivaju novi smisao. S Kristom dolazi i novost. Novost koja stari zavjet čini novim zavjetom, ne ukidajući ga, i sav zakon i proroci ostaju na snazi sve do svršetka svijeta, dok se sve ne zbude. On je kao takav jednom darovan ljudima od Boga i kao takav se ne može mijenjati. Ne može Bog mijenjati svoje zapovijedi. Odnosno, ne možemo ih mi mijenjati i sebi prilagođavati onako kako se nama sviđaju. Pa onda one teže zapovijedi izvrtati i formulirati onako kako nama to odgovara, kako bismo mi zapravo htjeli. Ali onda bismo vršili svoju volju, a ne Božju. Postavljali bismo sebe na mjesto Boga i služili bismo svojim prohtjevima, a ne Božjim zapovijedima. Danas se događa mnogo toga. Tako se može čuti od vjernika kako oni sami interpretiraju Božje zapovijedi i cijelo Sveto pismo. Kao da je Bog baš po njima dao zapovijedi i kao da jedino oni znaju to pravilno tumačiti. A zapravo tumače po sebi, po svojoj slabosti, želeći tako sebi olakšati vršenje tih zapovijedi. Ali u vršenju zapovijedi ne radi se o olakšavanju i o stalnom prilagođavanju zapovijedi nama. Mi se trebamo prilagođavati zapovijedima. Odnosno, mi trebamo živjeti po Božjim zapovijedima kako bismo se mijenjali, prilagođavali njemu. Tek tako ćemo ispuniti smisao tih zapovijedi i propisa za nas. Jer oni su za nas, radi našega dobra. I stoga mijenjati ih znači ne mijenjati sebe. A pozvani smo na promjenu, na obraćanje. Čuli smo toliko puta Isusove riječi: obratite se. Potrebno je zato biti ponizan i dati se podučiti. A i Božje zapovjedi podučavaju. I svi oni koji vrše te zapovjedi iz ljubavi prema Bogu mogu posvjedočiti kako one imaju ulogu učitelja, kako one uče one koji se po njima vladaju. Tako nas štite da ne upadnemo u zamku i da ne sudimo krivo i da ne razmišljamo na krivi način, na lakši način. Jer ako je put lakši, ne znači da je ispravan. Zato Isus i upozorava svoje učenike da će svaki onaj koji krivo uči druge biti najmanji u Kraljevstvu Božjem, a onaj koji bude vršio Božje zapovjedi i druge učio, taj će biti velik u Kraljevstvu Nebeskom. Veličina se dakle postiže. Postiže se vježbanjem. Vježbajmo se stoga u vršenju Božjih zapovjedi u ljubavi prema njemu.